Simon, daj da ti objasnim kako stoje stvari. Gle, ja sam te zvala na mobitel, tražila sam te sva očajna, ali nisam te mogla naći. Sve dok nisam rekla Tamari da se neću natjecati. Ambar je već bila spremna ući umjesto mene. A poslije? Luna? Mateo me uvjerio. On mi je i rekao da ne odustanem od svog sna. Da se to ni tebi ne bi svidjelo. Ne bi mi se svidjelo. Luna, ispričavam ti se što nisam stigao. Sve je to bila Tinova i Katova zabuna. Molim? Bio si s njima, ali zašto? Jer su oni mislili da ti imaš rođendan i... Gle, ni ja ih ništa nisam razumio. Odveli su me u neko selo... Samo malo. Moj rođendan? Ali moj rođendan nije ni blizu. Ma Tino i Kato su skroz čudni, Luna. Poanta je da nisam stigao i molim te oprosti. Stvarno. Ne moraš se ispričavati, Simon. Stvarno, ja sam te čekala. Simon, ozbiljno ti to govorim. Čekala sam te i posvuda sam te tražila kao luda. Da, u redu je. Bili ste jako dobri. Jako ste se dobro povezali. Pogotovo kad... Ne, nisam ga poljubila, on je mene. Ma nije mi bitno tko je tu koga poljubio. Luna, osjećaš li nešto prema Mateu? Što? Ne, čekaj, Simon, priviđaju ti se stvari, ozbiljno. Mateo mi se ne sviđa. Osim toga, mi smo dva potpuno različita svijeta, nekompatibilni. Simon, ozbiljno ti govorim, ne vjeruješ mi. Ma nije da ti ne vjerujem, drugčije je, nešto je drugo. Dobro, što je, reci mi. Luna, nije me briga što se događa s Mateom. Briga me što se događa sa mnom. Točnije, što se ne događa sa mnom. Simon, ti si mi najbolji prijatelj. Ne želim te izgubiti, ne želim izgubiti ove trenutke koje provodimo skupa. Kad pjevamo, kad rolamo i uživamo u tome. Luna, ti me ne voliš onako kako ja volim tebe. Simon, ti si mi najbolji prijatelj i ne želim te izgubiti, ne želim te povrijediti. Možeš li me shvatiti, molim te? Mislio sam da ću ti moći biti samo prijatelj, ali sad sam shvatio da ne mogu. Ali sve okej, Luna, oprosti, moja je krivnja. Kad sam te vidio s Mateom, nešto se u meni slomilo. Luna, mogu te nešto zamoliti? Zaboravi sve ovo što sam rekao. Molim te. Bolje da ovu pjesmu odnese vjetar. Simon, ja ovaj trenutak nikad neću zaboraviti. Konačno si stigao. A gdje si se ti skrivao? Zašto si poljubio Lunu? Učinilo mi se da je koreografiji trebao bolji završetak. Publici se svidjelo, a mislim i njoj također. Nisi to mogao učiniti na nekom drugom mjestu. Na stazi, Mateo. Gdje vas je cijeli svijet gledao, gdje se nije mogla izvući. Ti si kukavica. Što je? Malo bi se svadio. Nisam ja kriv što si zakasnio. Je li sve u redu? Da, sve je savršeno. Simon? Da, sve u redu. Dobro. Sutra ranom zorom se vraćamo u roller. Bilo nam je lijepo, nemojmo to pokvariti. U redu? Ups, pardon.